Danas ću vam pokazati kako možete napraviti domaću verziju Hepo kocki, bilo da ih koristite u domaćinstvu ili za outdoor aktivnosti. Od materijala vam je potreban medicinski parafin ili stare svijeće, neka stara posuda koju više ne koristite, jedan od glavnih sastojaka je i piljevina koju sam ovdje prikupio. Također potreban vam je i neki kalup za oblikovanje kocki ili nešto slično tome, zavisi koju veličinu kocke želite da napravite. Kao što ste mogli da vidite, nakon što se parafin istopio i prešao u tečno stanje, počeo sam postepeno da dodajem piljevinu i miješam smjesu od koje ćemo praviti kocke. U principu dodajete piljevinu po vašem osjećaju dok ne primijetite da je upila većinu parafina. Smjesa treba da bude generalno suve strukture. Budite strpljivi i dobro promiješajte smjesu svaki put nakon dodavanja piljevine. Moram da napomenem, iako je očigledno, obavezno koristite rukavice prilikom rukovanja sa vrelim parafinom ili voskom. Nakon što ste napravili smjesu koja neodoljivo podsjeća na mljeveni keks i mlijeko ili neko tijesto za kolač, vrijeme je da napravimo zabranjene mafine. Ja koristim ovaj kalup za led, lično smatram da je vrlo praktičan, dimenzije kocke su sasvim korektne, kao što ćete vidjeti kasnije kad se to sve stvrdne. Jednostavno smjes uzmite i dobro rasporedite, nemojte se rasipati, iskoristite ovaj kalup kad je već tu, možete još dodatno da se potpomognete sa nekim drvetom i da dodatno utisnete smjesu u kalup da bude što gušće strukture. Nakon što ovo uradimo i popunimo sve, ostavit ćemo ovaj kalup u zamrzivaču nekoliko sati da dobro stegne i na kraju radimo finalni test, odnosno koliko dugo može jedna ovakva kocka da gori i kako reaguje sa ostalom potpalom i drvećem u datoj situaciji, da li je dovoljno da se pokrene vatra. Nakon što su kocke provele nekoliko sati u zamrzivaču, evo ih napokon van. Da vidimo kako su ispale. Kocke nije uvijek jednostavno izvaditi iz ovih kalupa, ja se ovdje koristim sa nožem. Jednostavno masa kad se stegne, popuni kalup i to je jako teško izvaditi, pazite da ga ne prelomite, nemojte lupati, budite strpljivi, okružite ovako nožem ili kaškom, zavisi kakav je kalup, uzmete neki sa kojim ste već radili i lagano ih vadite, evo vidite, one izgledaju kao neki slatkiši. Također ne morate da iskoristite cijelu kocku da bi pokrenuli vatru, naravno to opet zavisi od vremenskih uslova. Možete ovako da pravite guljoti, da i malo da uštedite, to je sasvim dovoljno za pokretanje vatre. U daljem prikazu vidimo kako sama kocka gori. Od prilike ova kocka ove veličine može da gori do nekih pola sata, računajući dakle i raspadanje na fragmente i na mrvice.
a zbog udružene smjese parafina i piljevine. To bi bilo to što se tiče ovog snimka. Nadam se da ste naučili danas nešto novo, da vam je ovo bilo zanimljivo. Ako želite još ovakvog sadržaja, podržite ovaj kanal, pretplatite se, ostavite komentar kako se vama ovo čini, da li je neko od vas pravio nešto slično, a do tada ostanite u prirodi. Veliki pozdrav!